Dobro jutro kolegama u studiju i svim našim dragim gledalcima. Kao što sam najavila u našem prvom uključenju, nastavku razgovaramo o vaskršnjoj radionici koja će biti održana ovdje danas u mjesnoj zajednici Stara stanica Pale, a naš gost ovog jutra je predsjednik ove mjesne zajednice Ivica Topić. Dobro jutro i dobrodošli u jutarnji program BN Televizije. Dobro jutro Milice, dobrodošli na stanicu Pale. Hvala vam što ste nas ovako lijepo primili. Evo da nam objasnite o kakvoj radionici je riječ, ko su organizatori. Organizatori mjesna zajednica Stanica Pale u saradnji sa svojim mještanima i organizacijom World Vision. Mi svake godine, ovo je treća godina za redom, znači u povodu vaskršnjih praznika organizujemo dječju radionicu zajedno sa našim roditeljima i djecom, tako što djecu učimo tradicije i običajima ovog našeg kraja. Cilj nam je da djeca kroz tu radionicu steknu osnovna predznanja šta je Vaskrs i kako se proslavlja. I koje su to tehnike šaranja jaja koje će oni danas ovdje naučiti? Pa djeca najviše vole starinske tehnike, to su bojenje sa voskom, najveće interesovanje za tu tehniku, primjenjivat ćemo tehniku bojenje lukovinom, bojenje krepapirom, bojenje tehnikom obuci jaje, sjeckanjem krepapira i tako dalje, dekupaž, mislim da će biti dosta tehnika. I koliko su i roditelja i djeca zainteresovani da se uključuju u ove radionice? Pa dosadašnje iskustvo je pokazalo da će se danas na radionici odazvati veliki broj djece, imamo tu potvrdu, znači u našem mjestu, obzirom da je radionica otvorenog tipa, dolaze i djeca sa strane, znači drugih lokalnih zajednica, tako da očekujemo danas jedan veći broj djece. Zaista je jedno lijepo i korisno druženje. A koliko je važno da se omladina uči toj tradiciji, tim nekim starinskim običajima, o značaju praznika? Pa jako je važno za djecu. Mi kroz razne manifestacije ovdje to djeci svoje želimo da pokažemo. Mi našu djecu želimo da naučimo da pored kompjutera, telefona i ostalo postoji drugi način života. I ono što je vrlo važno da spominjemo jeste da ćete vi ovdje organizovati nekoliko punktova zbog epidemioloških mjera. Tako je, mi ćemo se u potpunosti držati primjene epidemioloških mjera. Ovdje će se raditi po punktovima, znači najmanje 6 punktova, tako da ćemo zaštititi našu djecu od svih eventualnih posljedica. I nakon radionice sa djecom ćete razgovarati o značaju Vaskrsa? Tako je, mi ćemo razgovarati, te naše stare bake će prenositi iskustva našoj djeci u druženje, kupili smo neke slatkiše. Hvala organizaciji World Vision koja je pomogla ovu našu radionicu. Smatram da će djeca izvući neke pouke i zaključke svega ovoga. Sigurno je da hoće i također vi u toku jedne godine organizujete nekoliko manifestacija. Da li ćete i ove godine da uspijete u tom? Mjesna zajednica je napravila plan, imamo, znači sljedeća naša manifestacija je u povodu časti boraca Čete Petar Pandurević i poginulih boraca Stanice Pala. Ta manifestacija počinje sa pripremama 15. maja. Ona završava na Parastosom 8.6. kada je finalna utakmica. Do sad su se pokazalo da za tu manifestaciju postoje veliko interesovanje. Kad vam kažem da je na 19. godine na zadnjem turniru učestvovalo 304 djece u 5 kategorija, da smo imali 7 ekipa djevojčica, da smo imali negdje oko 10 ekipa preškolskog uzrasta, onda vam je sve jasno da je ta manifestacija zaživila, da će to nešto biti i ove godine. Pored te manifestacije mi imamo i manifestaciju koja je druga po redu u Palama, a to je ulični basket posvećen našem mještaninu, u čast našeg mještana Bogdana Boće Lučića. Mi tu manifestaciju već održavamo 10 godina, prošle godine je bila tradicionalna ta manifestacija gdje smo imali bakljadu. Mi planiramo da sa Stribol Pale, timom Stribol Pale, organizujemo i ove godine tu manifestaciju i nadam se da ćete imati mogućnosti da nas propratite kad to bude. Svakako da hoćemo, zaista dosta dešavanja u ovako jednoj maloj mjesnoj zajednici i evo za kraj da pozovemo sve one građane Pala koji žele možda da dođu ovdje da vide šta vi to radite, ali i da se uključe kada i gdje mogu doći. Na memorijalno sportsko-rekreativnom kompleksu, znači svaki dan vrvi od djece i ovo je svaki dan pun teren i mene to raduje. Ja mislim da je ovo jedini teren koji se koristi i služi svoje svrsi. Danas u 16 sati ćemo početi sa radionicom. Oni koji mogu da dođu da nas priključe, otvoreno su im vrata. Ivice, hvala vam puno na informacijama. Hvala vam što ste bili naš gost ovog jutra i želimo vam uspješnu radionicu i srećne praznike. Hvala vama što ste podržali i što promocije naše mjesne zajednice iznosite u javnost. Nama je bilo zadovoljstvo. Hvala još jednom.
Eto, dragi gledalci, čuli ste kako lijepa i interesantna radionica će biti održana danas ovdje u Palama, a mi se sa vama družimo ponovo sutra. Studio.